Koautor je kapitalnih skladbi koje su odjekivale na fonu naše kolektivne osjećajnosti, s kojima smo propitivali melos i poetiku svakodnevnice, testirali lako glazbenu doživljajnost i utvrđivali svoj, ne samo estradni identitet. Svima nama koji smo senzibilizirani za odživljavanje vremenskog protoka iz radijskog ili TV etera, u analognom ritmu 45 ili 33 okretaja, Britvić je i izvjesni glasnik zavičajne pastorale i forenzičar Bogodanovog okoliša. Upravo smo čuli Bože čuvaj Hrvatsku, oko jedne hiže navek ptiči lete, mirno teku rijeke i kuća za ptice. No, evo ga na novom zadatku. Kako bi rekao isljednik iz odjela za poetske slučajeve, bilježnik javnih prostora. Slijedi naime pjesma iz 1964. godine, s kojom je Drago Britvić omogućio tada nadolazećem Zdenku Runjiću, autoru glazbe, uzlet u visoko skladateljsko društvo na Opatijskom festivalu.